nekoliko trenutaka završen je drugi turnir Mini rukometne lige Nexe. Ovdje smo danas u Donjoj Motičini, dečki, mislim da je posao odrađen opet jako dobro, a vidimo već opet i neke favorite. Ivane, kako si zadovoljan? Pa mi smo opet stvarno prezadovoljni. Na turniru je bilo 14 ekipa, opet preko 100 klinaca, 40 i mislim 8 utakmica odigranih. Ovaj turnir smo podijelili u dvije kategorije, stariji i mlađi, po 7 ekipa. Iz turnira u turnir, kvaliteta igre je sve bolja, djeca uživaju i to je ono najbitnije. Marko, nije bilo jednostavno pratiti sve te utakmice, ali vidimo s koliko žara ti klinci igraju. Stvarno prekrasno ih je zagledati, sve bolji i bolji su, sve više uče i mislim ako ovako nastavimo da ćemo imati, da ima budućnosti u Erkanicu. Kako je turnir odmicao prema kraju, evo tako se i zaoštrilo, bilo je tu i grubih faulova. Pa bilo je oštra igra, to je rukomet. I bila je malo manja dvorana i malo manje prostora za pretrčavanje i to, pa je došlo više do fizičkih kontakta, ali sve u svemu odlično. Ivane, odlično smo odradili ovaj turnir, što je dalje? Kakav je plan za dalje, kao što si rekao, vjerojatno u svakoj školi? Je, za mjesec dana planiramo božićni turnir, još uvijek nemamo točno gdje će biti u kojem mjestu, sigurno će biti novo mjesto, morat ćemo gledati da bude veća dvorana, pošto će biti božićni turnir, bit će i nekih drugih aktivnosti uz sami rukomet i evo, veselimo se svakom novom turniru. Dečki, vidimo se uskoro. Dobar dan.